Jutro smo u Sjevernom logoru u kampusu Univerziteta Džemal Bijedić zatekli učenike u akciji čišćenja. Svjesni ovog problema, mladi su se aktivirali kako bi doprinijeli rješenju istog. Akcija je realizovana na 2 mjesta u gradu, a to su kampus Univerziteta Džemal Bijedić i područje iznad gradskog stadiona na Bijelom brijegu. Ovo je jako lijepo što se radi, ali naravno kada bi se i ostali pobrinuli bilo bi super. U akciji su sudjelovali članovi Privredne komore grada Mostara, učenici, studenti i volonteri koji su svojom aktivnošću odlučili doprinijeti zdravijoj i čistijoj sredini te razvoju grada Mostara. Dakle, naša ideja je da danas očistimo ovu lokaciju i kroz naredni mjesec dana dokumentiramo šta se događa na tim lokacijama. Dakle, da nakon mjesec dana ponovo dokumentiramo, poslikali smo dakle situaciju na terenu prije nego što smo započeli sa čišćenjem. Danas ćemo dokumentirati nakon završetka i nakon mjesec dana da vidimo kako će izgledati ponovo te lokacije. Jedan od ciljeva ove akcije je ukazati svim građanima Mostara na problem komunalnog otpada u ovom gradu. Ova akcija čišćenja Sjevernog logora je jako bitna. Dovoljno je vidjeti samo gdje žive ljudi, gdje žive životinje i ovo je naš skromni doprinos za bolje, za ljepše, za čistije okruženje. U ovo, kao što vidite, uključeni su učenici srednjih škola, osnovnih škola, profesori univerzitetski. Predsjednik Privredne komore istakao je kako se ovo tiče svih građana našeg grada, te kako svi trebamo brinuti o sredini u kojoj boravimo. Organizatori poručuju da se neće zaustaviti na ovoj akciji, te da je ovo samo prvi korak u rješavanju problema komunalnog otpada u gradu Mostaru.